Revistar vam daje više sigurnosti kako bi bili manje ovisni o nepovoljnim vremenskim uvjetima. Revistar je inovacija koja će sačuvati vaše žitarice od nepovoljnih vremenskih uvjeta. Kiša više ne ugrožava zaštitu od bolesti. UV zračenje ne umanjuje dugotrajnost djelovanja. Niske temperature ne ograničavaju vrijeme primjene fungicida. Revistar. Stvoren da pobjedi. BASF. We create chemistry.